Pozdrav svima, u ovom primjeru pretvarat ćemo brojeve iz heksadekadskog brojevnog sustava u binarni sustav i obrnuto, znači iz binarnog brojevnog sustava u heksadekadski. U redu. Heksadekadski sustav nam govori da imamo 16 znamenki, kojih opet krećemo od nule i idemo dalje. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 do 9. To su nam brojevi. Sljedeće nam dolaze slova A, B, C, D, E i F. Znači 16 znamenki. Od 0 do 9 i zatim A, B, C, D, E, F. Idem opet napraviti tablicu. Evo ga. Malo ružnjikavo sada ispada, zato što mi je teško držati mobitel. Nemam nekoga nosača. Ali evo, mislim da ću uspjeti. Kao što smo u oktalnom brojevnom sustavu dijelili po 3 znamenke, u heksadekadskom brojevnom sustavu imamo dijeljenje po 4 znamenke. Pa ću tako i imati, evo ga, ova 4 ružna stupca. Evo ga, 1, 2, 3 znamenke i 4 ovdje. Evo ga. Uspio sam. Znači podijelio sam sada po 4 znamenke. Ovaj dio tu zanemarite. Ovo nam nije ništa, to je višak, ali pišem kemijskom pa ne mogu obrisati. Što radimo u ovom slučaju? Isto krećemo iz desnog stupca i po jednu znamenku pišemo. Krećemo od nule. Znači 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1. To je po jednu znamenku. Znači po jednu znamenku. Sljedeći idemo po dvije. 0, 0, 1, 1, 0, 0, 1, 1, 0, 0, 1, 1, 0, 0, 1, 1. To je po dvije. Sljedeće idemo po 3. Ne po 3, nego po 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Uvijek pazite da vam završi parno. I sljedeće, ono što nismo imali u oktalnom, je stupac po 8 znamenki. Znači 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Znači po 8 znamenki. Ono što se često zezne ovdje je da možemo pročitati ovdje brojeve u oktalnom brojevnom sustavu, ali koje? Znači gledamo tablicu koja ima 3 znamenke. Gledamo tablicu koja ima po 3 znamenke. Znači ovaj dio vam je dio oktalnog brojevnog sustava i ove znamenke uredno možete vidjeti. Znači možete vidjeti koliko je 2 u oktalnom brojevnom sustavu, 0, 1, 0. Ali tu se zna dosta zeznuti pa se piše i ova 4. znamenka i onda rezultat nije sam po sebi točan zato što se dijeli po 3 znamenke. Tako da pripazite. Ista stvar kao i kod oktalnog brojevnog sustava. Recimo imamo A4 u heksadekadskom brojevnom sustavu, koliko nam je to u binarnom brojevnom sustavu. Pa pročitamo, A nam je 1, 0, 1, 0, 0, 1, 0, a četvorka nam je 0, 1, 0, 0 i pazimo da napišemo sustav i to je to. Isto tako, ako imamo broj u binarnom brojevnom sustavu, sada opet sa desne strane dijelimo ne po 3 nego po 4 znamenke. Znači 4 znamenke i ovdje nam fali 3 nule, 1, 2, 3 nule i sada možemo pročitati koji je to broj iz tablice. 0001 nam je 1, 1010 nam je A, 1011 nam je B. I to nam je rješenje u heksadekadskom brojevnom sustavu. Isto tako, ako imamo primjer u
binarnom brojevnom sustavu, ali s pomičnim zarezom. Opet dijelimo po 4 znamenke. 1, 2, 3 dodamo koje nam nedostaju, a iza zareza sa lijeve na desno, znači po 4, 1, 2, 3, 4 znamenke i ovdje dodajemo 0 koliko nam nedostaje. Idemo redom. Ovo nam je jedinica, 0, 1, 1, 0 nam je šestica, zarez 1, 0, 1, 1, 1, 0, 1, 1 nam je B i to je 1000, 1, 0, 0, 0 nam je 8. Rješenje u heksadekadskom brojevnom sustavu. Isto tako i obrnuto, F zarez 2 u heksadekadskom brojevnom sustavu nam je jednako, F nam je 4 jedinice, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, zarez, dvojka nam je 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1, 0 u binarnom brojevnom sustavu. I to je to. Kod ovih zadataka, bilo da li se radi o heksadekadskom brojevnom sustavu ili u oktalnom brojevnom sustavu, znači ako dobijemo broj FC u heksadekadskom brojevnom sustavu, koliko nam je to u dekadskom brojevnom sustavu, najlakša opcija nam je pretvoriti prvo taj broj u primjer u binarni brojevni sustav, znači pretvorimo FC, 1, 1, 1, 1, C nam je 1, 1, 0, 0, 1, 0, 0 u binarnom brojevnom sustavu i sada taj binarni brojevni sustav pretvorimo u dekadski brojevni sustav kako smo to već radili na prošlom primjeru. Isto tako, ako imamo broj 14 u dekadskom brojevnom sustavu i tražimo rješenje u oktalnom brojevnom sustavu, ne možemo ništa čitati iz ove tablice, znači nije nam isto dekadski i heksadekadski brojevni sustav, nego ćemo morati prvo ovaj broj pretvoriti u binarni broj, znači morat ćemo ga pretvoriti u neki binarni broj i tek onda taj binarni broj pretvoriti u oktalni brojevni sustav. Eto ga. Nadam se da sam malo objasnio i da će vam biti lakše.